Mirno se igralo sve do 15. minute, kad je nakon izvesnog dodavanja Slepičke loptu prihvatio mladi Andrej Kramarić, rutinski zaobišao vratara Banovića i poslao loptu u mrežu. Maksimir je na nogama, bio je ovo prvi seniorski pogodak Kramarića za Dinamo. U drugom dijelu Andrej Kramarić pokazuje da je zasluženo uzeo plavi dres s brojem 9. Opet na dodavanje Slepičke, Kramarić prihvaća loptu i silovitim je udarcem spremao u mrežu. Biće zanimljivo vidjeti jer je nakon dva gola Kramarić osigurao mjesto u napadu za utakmicu protiv Red Bull Salzburga. Ja baš odlazim.